I ove godine zabilježeno velik broj koreanskih turista u Hrvatskoj, ali i koreanski policajci, njih čak 14 boravilo je ove godine u Hrvatskoj na obali kako bi pridonijelo programu Hrvatska kao sigurna turistička destinacija. Upravo ste svjedočili potpisivanju memoranduma između dvaju lučkih uprava, lučke uprave Busana i lučke uprave Rijeke, za realizaciju zajedničkih projekata, čime će sigurno doći do unapređenja i trgovinske razmjene, isto tako i pozicioniranja Luke Rijeka unutar Europske unije, unutar ovoga dijela Europe kao destinacije za transport dobara iz Južne Koreje, uopće iz Azije. Također, važno je spomenuti da je jedna od najvećih korejskih kompanija, SK, jučer potpisala dva memoranduma o suradnji, jedan sa LNG Hrvatskom, drugi sa Jadranskim naftovodom, a to je važan signal suradnje u području energetike. Otok Krk je za Hrvatsku ključ diversifikacije opskrbe energentima i zbog toga je upravo ovakva suradnja itekako dobra i korisna. Sve ovo nastavak suradnje u proteklih nekoliko mjeseci, kada je ovdje boravio i koreanski ministar trgovine, industrije, gospodarstva, kad su potpisani sporazumi o industrijskoj suradnji, i mi upravo zbog toga želimo da ovaj današnji posjet premijera Hana bude poticao daljnjoj suradnji Hrvatske gospodarske komore, koreanske agencije KOTRA i da se naši odnosi razvijaju itekako dobrim ritmom kako smo to htjeli svih ovih godina i danas ga posebno unaprijeđujemo. Također, vrlo je važno da je Koreja sudjelovala na ovoj velikoj humanitarnoj donatorskoj konferenciji ovdje u Zagrebu, a da je inače jedna od onih snažnih ekonomija i zemlja sa plemenitim, miroljubivim vojensko-političkim ciljima koji jako puno ulaže u razminiranje, ali je za Ukrajinu već evocirala više od 140 milijuna eura i na taj način je dala doprinos rezultatima ove konferencije koja još uvijek na stručnoj razini traja. Dio tih sredstava koje je izdvojila za razminiranje u Ukrajini korišteno je i za kupnju strojeva koje proizvode hrvatske kompanije poput kompanije Doking. Također, čuli smo danas i od premijera predstavljanje kandidature Koreje i grada Busana za domaćinstvo svjetske izložbe, dakle Expo 2030. I mi ćemo zajedno sa kolegama iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova koji koordiniraju sve aktivnosti vezane za Međunarodnu organizaciju za izložbe uzeti u obzir ovu kandidaturu koja ima za cilj predstaviti ekonomska i razvojna postignuća Koreje u proteklim godinama, ali isto tako dati doprinos globalnoj prilagodbi novih trendova i novih izazova. Mi smo danas razgovarali i o sigurnosnim pitanjima, prije svega o situaciji u Ukrajini, situaciji na Bliskom istoku, situaciji u području jugoistoka Europe, širim odnosima između Europske unije i Republike Koreje, te se veselimo da naši odnosi dobiju novu stratešku dimenziju nakon ovoga posjeta premijera Hana, te zahvaljujem njemu, njegovom izaslanstvu i predstavnicima koreanskog gospodarstva da su danas sa nama. Važan je ovaj posjet ne samo zato što je prvi, nego što je Republika Koreja 10. gospodarstvo svijeta i da su odnosi između Hrvatske i Koreje itekako važni za diversifikaciju naših vanjsko-političkih i vanjsko-trgovinskih aktivnosti kao i ulaganja i energetske suradnje. Hvala vam. Zahvaljujem predsjednik Ivanu Plenkoviću, zamolio bih sada i predsjednika Vlade Republike Koreje, Suor, i nam se da pozvoli uradi. Good afternoon. First of all, I would like to express my heartfelt gratitude to Prime Minister Plenković, the Croatian government and the people of Croatia for the warm hospitality extended to me and my delegation.